Tisuće Osjećana uživalo je u prvoj ovogodišnjoj osječkoj ljetnoj noći krajem lipnja, a središte grada ponovno će zaživjeti sutra. Naime, zbog najavljenih loših vremenskih prilika za subotu, u turističkoj zajednici odlučili su ovu manifestaciju prebaciti za petak navečer. Uz već uobičajene sadržaje najavili su i dva nova. Jedan je vinski kutak u kojem ćemo prezentirati i ponuditi vina, i to vinara sa osječkom adresom, volimo reći osječkih vinara, koji imaju svoje vinograde u erdutskim i barenskim vinogradima. Također biti će jedna likovna radionica koju organiziramo evo putem jednog natječaja, nagradnog natječaja preko društvenih stranica turističke zajednice grada Osijeka. Bit će i sadržaja za djecu, odnosno prilike za obiteljsko druženje. Na Trgu slobode ćemo moći vidjeti Škola čarobnih životinja ili sinkronizirani obiteljski film, jedno malo ljetno kino koje će započeti u 19.30. U 20 sati ćemo imati našu poznatu klapu Zrinski, koju zaista Osjećani vole, u prolazu Vanje Radauš. Potom slijedi već standardna šetnja promenadom gdje sve posjetitelje najavljuju iz turističke zajednice očekuje bogata ponuda domaćih obrtnika i proizvođača. Među ostalim u ponudi će biti izbor kraft piva, a od 21 sat na Trgu Ante Starčevića Osjećani će rasplesati rock band Kit Carson.